2023. godini ponavljamo uspjeh iz 2022. Ponovo smo najuspješniji para klub u Zagrebačkoj županiji. Imali smo uspješno pojedinačno prvenstvo gdje smo osvojili 10 medalja. Nakon toga smo imali dvoje sportaša na svjetskom prvenstvu. Ukupno smo bili drugi u paraatletskoj ligi, s time da smo imali dvije seniorke među prve tri na drugom i trećem mjestu. USPON funkcionira jako dobro sa minimalnim financijama i sredstvima koja u principu imamo, pokrivamo sve uspijevamo pokrivati. Krpamo se, kako smo već i u Hrvatskoj navikli, da s minimalnim mogućnostima radimo vrhunske stvari. Trenutno imamo 23 aktivnih sportaša koji se natječu kroz tu Hrvatsku ligu. Imamo program koji provodimo, uvođenje mladih u paraatletiku, i to nam je sad već jedna velika grupa od preko 10 sportaša. Atmosfera je odlična, dakle pogotovo ti mlađi, super su ekipa, super se slažu, dobro treniraju. Imamo ovaj tu poligon koji je vrhunski, nadam se da će ostati tak još neko vrijeme. Ono koje fali, uvijek fali prostora. Rezultati stoje iza nas, znači da smo jedan od najboljih paraatletskih klubova, ako ne i najbolji paraatletski klub u Hrvatskoj. Od ove godine očekujemo vraćanje naslova Hrvatske paraatletske lige u naš klub. Očekujemo dvoje, sigurno nadam se možda i troje sportaša na svjetskom prvenstvu, i očekujemo dvoje da nastupaju na igrama u Parizu.